veliko hvala gradu Bjelovaru, gradonačelniku i projektnom timu na ipak iskazanom povjerenju. Još jednom ću ponoviti ime projekta, dakle projekt povećanje kapaciteta za proizvodnju geotermalne energije, infrastrukturni radovi na bušotini Korenovo GT1. Se provodi, dakle provodi ga nositelj grad Bjelovar uz partnere EPU koji su nam u dolasku, malo nam kasne, te Terme Bjelovar. Provedba projekta je započela 24.5. ove godine i trajaće do 30.4.2024. odnosno 24 mjeseca. Projekt je financiran od Islanda, Liechtensteina i Norveške kroz financijski mehanizam Europskog gospodarskog prostora za razdoblje 2014-2021. uz nacionalno sufinanciranje Republike Hrvatske u iznosu od 3,5 milijuna eura u okviru programa Energija i klimatske promjene. Tijelo koje je odgovorno u Republici Hrvatskoj za pripremu i provedbu ovog programa je upravitelj programa Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije, a tehničku i stručnu pomoć upravitelju pruža programski partner Energetski institut Hrvoje Požar. Kratko ću o ciljevima. Ciljevi projekta dakle, su povećanje proizvodnje energije iz obnovljivih izvora, smanjenje emisije CO2 te povećanje sigurnosti opskrbe. To ćemo ostvariti kroz izvođenje infrastrukturnih radova. Krajnji korisnici su korisnici usluga bazenskog kompleksa, poduzetnici u budućoj poslovnoj zoni Korenovo, te poljoprivrednici koji će geotermalnu energiju koristiti za proizvodnju, kao i svi stanovnici lokalnog područja na kojem se projekt provodi zbog povećanja kvalitete zraka uslijed smanjenja emisija CO2, te gospodarskog razvoja područja. Tri su aktivnosti koje provodimo na projektu, to je dakle pilot projekt izrada istražne bušotine i izgradnja bušotinskog radnog prostora za smještaj bušačeg postrojenja, upravljanje projektom te informiranje i komunikacija. Projektom se posebna pozornost pridaje na primjenu načela dobrog upravljanja koje se odnosi na transparentnost i odgovornost u radu, planirajući promidžbene aktivnosti u kojima je predviđeno sudjelovanje šire javnosti, poput ove danas. Kroz cjelokupno vrijeme provedbe projekt će komunicirati s javnošću putem redovitih objava o napretku. Međusektorsku i međunarodnu suradnju ostvarili smo suradnjom nositelja grada Bjelovara, partnera Terme Bjelovar kao javnog gospodarskog subjekta te inozemnog poslovnog subjekta EFLA. Na kraju, istaknula bih poseban je značaj ovog projekta za današnju neizvjesnu energetsku situaciju u kojoj se svi nalazimo. Grad Bjelovar kao nositelj projekta uložio je značajan napor u dugogodišnje planiranje i rad na ovom projektu, te ova konferencija kao i ostale predmetne aktivnosti koje će se do kraja provedbe izvršiti predstavljaju značajan korak naprijed u ostvarivanju vizije dugoročnog razvitka Bjelovara i okolice na korist svim građanima. Ono najvažnije, uspješna provedba ne ovisi samo o gradu i o partnerima, nego podrazumijeva i suradničku te pravodobnu podršku relevantnih državnih tijela, u čijoj je ingerenciji izdavanje dozvola bez kojih u pravilu nije niti moguće pravovremeno okončati projektne aktivnosti. Postizanjem postupne energetske neovisnosti ovoga kraja i sama država će smanjivati svoju energetsku ovisnost o trećim zemljama. Držim ovaj dan idealnom prilikom ukazati na potrebu prepoznavanja ovog projekta kao vrlo važnog kako za zajednicu Bjelovara i okolice, tako i za cijelu Republiku Hrvatsku. Hvala.